a dalje će preuzeti gospođa Minas. Kako kvalitetno upravljati novcem? Tema je predavanja koje je održano u klubu umirovljenika u Zaprešiću. Radi se o besplatnom predavanju koje ulazi u teme poput investicija i poslovnih financija. Više od 70% državljana Europske unije, uključujući naravno i građane Hrvatske, ne zna kvalitetno upravljati novcem. Znači, ne samo da imamo problema da zaradimo novac, imamo strahovitih problema da ih sačuvamo u svojim džepovima. Upravo iz tih razloga, uz potporu grada Zaprešića i veliko, naravno, razumijevanje gradske uprave, pokrenuli smo u mjesecu štednje, koji je vrlo simboličan, besplatne edukacije za građane Zaprešića i drago nam je da su se građani stvarno odazvali. Vidimo da im takva znanja trebaju i raduje nas da nastavimo suradnju i u buduće. Ja, mi puno puta trošimo pa ne znamo da trošimo, jer uzima se od nas puno stvari koje naši roditelji nisu imali. To znači, sve imamo, puno tehnologije i sve ostalo, a na kraju krajeva teško nađemo novac za sebe. I svi trebamo da zarađujemo za svoje dane u budućnosti, za možda neku rezervu i za štednju, za djeca i tako dalje. Ali puno puta mislimo da se ne da, da imam samo za taj mjesec, nemamo više i samo se snađemo oko kreditov, oko financiranja. A onda mi smo ovisni o bank. Tako da mi ljudi učimo kako sami postići ciljeve bez banke, bez pomoći nikoga. Ako nemamo banke u pozadini, kako ćemo to da postignemo sami? Predavačica Irena Linasi Rogač ukratko nam je otkrila jedan od savjeta koji su mogli čuti sudionici predavanja. Svi znamo da najviše puta kažemo da novac nije bitan u životu, više je sreća, ljubav i sve ostalo, ali na kraju krajeva puno je depresije, puno je ljudi koji su stvarno u poteškoćima zbog toga jer ne znaju da upravljaju sa svojim novcima i mi sami smo ponekad i takvi. Tako da idemo kroz životne ciljeve. Šta imamo životne ciljeve, šta treba da nekako odradimo u životu, šta je naša želja i kako stići do toga po najkraći poti, kako se snaći to u ovom životu. Radionice su se održale prigodno u mjesecu štednje, a ova je bila posljednja od njih. Za ovaj mjesec smo gotovi, dakle danas je posljednja radionica za listopad. Teme su bile kako bolje štedjeti nego trošiti. Danas ćemo pak razgovarati na temu kako kvalitetno upravljati novcem. Imamo cijeli dijapazon radionica, a za sve zainteresirane otvorili smo i prigodni obrazovni program, dakle sa Europskom poslovnom školom i Valore Schoolom, gdje nam se doista svi mogu javiti bez ikakvih problema i naučiti male tajne velikih stručnjaka upravljanja novcem. A zbog čega treba znati kako upravljati novcem? Zato jer trošimo više nego što štedimo, želimo osjetiti zadovoljstvo koje nemamo, tražimo emocije koje smo izgubili, a time se pokušavamo riješiti stresa kojeg će ta ista potrošnja ponovno nagomilati.